U našoj današnjoj emisiji predstavljamo vam stelju za kućne ljubimce koja se može pronaći odnedavno u Hrvatskoj, a dolazi nam iz Češke. Stelju će nam predstaviti naša gošća, gospođa Jana Pelikanova. Dobar vam dan. Dobar dan. A u studiju nam je i Jana Jarkova koja će nam malo pomoći pokazati kako se stelja slaže. Što izdvojiti i reći? Ovako, to je ekološka stelja, znači 100% prirodni materijal, je to proizvedeno od celuloze, znači od materijala koji se koristi za izradu dječjih pelena i na taj način i funkcionira. Nema uopće nikakve prašine, znamo da neki ljubimci i ljudi su alergični na prašinu i tako dalje. Znači ovu stelju bez ikakvih problema mogu koristiti. Što je jako bitno, isto je lagana. Znači umjesto 10 kila pijeska nosimo 2,5 kila te stelje. Dolazi u dvije varijacije Asan Cat koja je namjerena za mačke i tvorove i Asan Pet koji je za ostale male životinje, znači hrčci, zamorci, kunići, čak i za neke terarijske životinje. Kad se koristi Asan, onda treba krletku ili posudu, bilo šta u kojem držimo životinju, napuniti u vrsti 3-4 cm. Evo sad će nam to Jana pokazati. Jana, izvolite. Dakle, važno je poravnati da napuniti veću vrstu, ne samo posipati po dnu, nego tu debljinu dodržavati. Inače nema tu funkciju koju bi trebala imati. Znači ona zatvara u sebi amonijak, to je poseban zove se to lapur, koji se aktivira otvaranjem vrećice. Znači kad otvorimo vrećicu ostane nam još u vrećici, onda je treba nju dobro zatvoriti da opet ne povuče vlagu unutra. Znači ona cijelo vrijeme skuplja vlagu. I koliko obično dugo stoji stelja? Izvolite, Jana, možemo staviti. Za jednog kunića ili zamorca 4 do 5 tjedana. Tako dugo? Da. Znači, kad dodržavamo tu debljinu vrste, uvijek gornji dio će biti suh. Znači, to je jako važno za životinju da nije na mokrome. Poslije obavljene nužde ne stvori se nikakva grudica ili nešto što je potrebno izvaditi van? Ne, ništa se ne stvara. Znači, sve se upije, zatvara se u te male pahuljice, a maksimalno može biti kad je previše već iskorištena, onaj donji dio mokar, ali gornji dio uvijek ostane suh. Znači, isto kao funkcioniraju dječje pelene. Znači, dječja pelena je uvijek suha, mislim dok ne pretjera se, onda je uvijek na suhome. Znači, pokupi svu vlagu i mirise. I mirise, da, što je jako bitno. A dolaze li možda u nekim aroma mirisima ili nešto? Ne, jedino taj Asan Pet koji ima u sebi aloe veru, međutim ne osjeti se miris kao miris. Pošto nema nikakva kemija unutra, to je 100% prirodan materijal. Dolazi iz Češke? Dolazi iz Češke, proizvodi se već od 2007. godine. Bio je već više puta testiran i bio je testiran i na bakterije i ispao je najbolji u svim steljama koje jesu da nakon korištenja nema uopće tih bakterija koje ostale stelje pokazuju kad se Gdje se može pronaći? Može se pronaći u svim pet shopovima po cijeloj Hrvatskoj u principu ili putem e-shopa se može naručiti. Kak je u navodu, tako ga koristiti. Ne slabu površinu, ona inače ne funkcionira. Mora biti ta debljina. Piše sve na vrećici. Je, sve. Hvala vam lijepa. Hvala vama. U nastavku emisije mi ćemo vidjeti koji su to kućni ljubimci koji očekuju da im pomognemo u našoj današnjoj emisiji. Podsjećamo vas na